Je li dogovoreno, što dogovoreno? Puno je toga dogovoreno, ali recimo da možda najbolje kažem 2. prosinca u ponedjeljak ćemo Mostaru u 11 sati biti sastanak svih nas, da završimo ono što je ostalo otvoreno nakon zadnjeg sastanka u Istočnom Sarajevu. Ja mislim da ćemo imati 2 zakona, potpuno usuglašena i ta će ići na vijeće ministara, imat ćemo plan rasta definiran, mislim da ćemo imati pregovarački okvir definiran, pregovarača, i čak ćemo krenuti sa pričom o proračunu za 2025. godinu. Oprostite što vas prekidam, samo koja 2 zakona, budući da se spekulira na zakon o Ustavnom sudu, ukidanje titelskog veta, konkurencijsko vijeće, vijeće za državnu pomoć, ne? Ne. To su zakoni sljedećeg paketa. Ono što nam je dato da moramo završiti, to je zakon o zaštiti osobnih podataka, zakon, sad na pamet ga neću ga definirati, o granicama, tako da mislim da smo taj potpunosti i usuglasili, on je već mogao ići, ali smo se dogovorili u paketu, da jednostavno to povjerenje ojača između nas, da završimo čitavu priču, ja vjerujem u Staru da će biti završena, tad bi se trebalo desiti, pazite sada, izvanredna sjednica vijeća ministara, da, da usvojimo to sve, da li će biti isti ili sutra, da je pitanje, i 2 doma bi trebalo skroz žurne sjednice to sve potvrditi.